Kao prvi grad u Hrvatskoj koji je prihvatio Stolpersteine inicijativu, veliki je civilizacijski iskorak da su naše kocke dvojezične i da ih čuvamo kao podsjetnik na zlo koje smo doživjeli i kao spomenik na žrtve građana poput nas i vas koje je pokosio vihor rata. Za razliku od mnogih drugih gradova na početku prošlog stoljeća, Židovi su u Rijeci bili očito dobrodošli u Rijeci. Toliko brojni, ali i autentični, odnosno neasimilirani, da je bilo logično imati dvije sinagoge baš ovdje u ovom gradu na Rijeci. Između 1903. godine i 1932. Gotovo se 2000 duša rasporedilo u dvije bogomolje, ortodoksnu i reformiranu. Fašizam, nacizam, rat i razaranje su istrijebili židovsku zajednicu koja je tada gotovo nestala. Danas se prisjećamo žrtvi jednog režima, jednog vremena koje valja spominjati i Berndorfer, Eugenio Berndorfer, Guillermo Schwarzenberg, Elena, neka njihovo ime bude blagoslov. Ne ponovimo se. Danas postavila bi samo sjećanje na obitelji koje su živjele u Rijeci, na obitelji Berndorfer, Schwarzenberger, na njihov dom. Drago mi je da smo danas s vama i da smo mogli pomoći da danas položite ovaj kamen u sjećanje na članove vaše obitelji koji su prije 78 godina odvedeni iz ove kuće, njihova doma. Kroz projekt Kamenje spoticanja njemačkog umjetnika Güntera Demminga trajno ostavljamo i trag i sjećanje na bol i nepravdu, na okrutno stradanje, na vrijeme kada ljudi nisu bili ljudi. Holokaust je bio izopačen i kao čovjek možete jedino zanijemiti i kriknuti. Ovakva sjećanja izuzetno su važna za mlade ljude koji moraju znati gdje vodi mržnja, netolerancija i bezumlje, vode uništavilo. Da je rođena 1973. Za 100 godina je malo puno, ali čaj to on je diferenca.